Dobro večer iz Banja Luke. Nakon sastanka u Laktašima jučer čuli smo optimistične tonove političkih lidera koji čine koaliciju na državnom nivou, ali ne i konkretna rješenja. Mogu li domaće snage do dogovora bez posrednika? To u nastavku pitamo Milana Tegeltiju, savjetnika predsjednika Republike Srpske. Gospodine Tegeltija, dobrodošli u BHT1 uživo. Dobro večer vama, dobro večer vašim gledalcima. Evo, danas je tačno mjesec dana od kako smo čuli da postoji jedna osoba u gradu koja može riješiti sve probleme ukoliko se domaći političari ne dogovore. Istovremeno svjedočimo da su još uvijek na čekanju sve reforme od izbornog zakona, integriteta u pravosuđu, javnih medijskih servisa. Šta vi kažete? Pa, ako mislite na gospodina Šmita, a pretpostavljam da na njega mislite, ja mislim da on je osoba koja ne može riješiti sve probleme, ali može napraviti sve probleme. Znači, mislim da je dobar dio problema u kojima danas živimo, u stvari posljedica djelovanja nelegitimnog gospodina Šmita. A možemo li mi sami riješiti te probleme? Pa mi moramo sami riješiti te probleme. A zašto ne riješavamo? Mi smo odrasli, odgovorni ljudi. Znači, mi nismo maloljetnici. Ovdje postoji ustavni sistem predviđen Ustavom Bosne i Hercegovine koji je aneks 4 Dejtonskog mirovnog sporazuma koji je upravo predvidio da se zakon i sva rješenja dolaze putem unutrašnjih mehanizama, zakonodavnih mehanizama putem parlamenta na entitetskom nivou ili na nivou Bosne i Hercegovine ili ukoliko se radi izvršne vlasti na nivou vlada Federacije, vlada Republike Srpske, vlada Brčko distrikta. Tako da ja mislim da bilo kakva intervencija, nas u stvari intervencije koje su se dešavale, ne sad samo u ovom periodu, nego i ranije, ove sad su pogotovo problematične jer su donešene od strane nezakonitog, nelegitimnog građanina koji se predstavlja kao visoki predstavnik i zbog toga one samo stvaraju probleme. Znate, one onemogućavaju u stvari taj unutrašnji dogovor za koji ste u najavi ovog priloga rekli da je on nije postignut na tom sastanku, da li će biti realizovan, ali bitno je da te stvari idu. Znate, ovdje postoji jedna fama kod jednog dijela političkog Sarajeva, moram da kažem, da znate, kao ako se vi ne dogovorite, neko će drugi umjesto vas riješiti probleme, on neće riješiti probleme. Znate, ni kaže, ali šta ćemo, kaže, naši se političari ne dogovaraju, pa ne dogovaraju se političari uvijek ni u Njemačkoj, ni u Belgiji, ni u drugim zemljama. Kažete, imamo Ustav Bosne i Hercegovine, imamo i Ustavni sud koji bi trebalo da je vrhovni tumač tog Ustava, čije odluke se ne primjenjuju. Pa znate kako Ustavni sud u ovom trenutku nemamo. On je u ovom trenutku dekonstituisan. Pa okrenjenog sastava, ali i dalje postoji. On je okrenjenog sastava, on je dekonstituisan. Znate kako, Ustavni sud nije postao sam po sebi. On je dio Dejtonskog mirovnog sporazuma. On je dio aneksa 4 Dejtonskog mirovnog sporazuma koji je Ustav. Taj Ustav nije donesen u nekoj parlamentarnoj proceduri. On nije usvojen glasovima delegata i poslanika u parlamentu. On je donesen sporazumom. Znači, on je konsenzualni akt. Znači, stranke su se sporazumjele kako će taj Ustav da izgleda koji predviđa Ustavni sud. I taj Ustav kaže da Ustavni sud ima 9 sudija, a ne ima 5 sudija, ali ima 6 sudija. Dakle, ima 9 sudija, od kojih su dvojica sudija iz Republike Srpske, četvorica sudija iz Federacije Bosne i Hercegovine. On ne kaže, on ne govori o nacionalnostima tih sudija. On nije etnički koncipiran, nego entitetski. I kaže, pazite, nije parlament Bosne i Hercegovine, parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine ta koja imenuje sudije u taj sud, nego su to parlamenti entiteta, u ovom slučaju Narodna skupština Republike Srpske i parlament Federacije. Onog trenutka kad Narodna skupština, na primjer, kad govorimo o Republike Srpskoj, izabere sudije Ustavni sud, ona tim svojim činom tom sudu daje legitimitet onako kako je to predviđeno Dejtonskim mirovnim sporazumom. Onda kada to ne učini, ona mu ne daje taj legitimitet. To se sada upravo dešava. To se desilo. Ali čak i kada smo imali 9 sudija, čak i kada su imenovani predstavnici Republike Srpske, odluke Ustavnog suda nisu provođene. Odluke Ustavnog suda su provođene do trenutka dok Ustavni sud Bosne i Hercegovine nije počeo da prevazilazi ovlaštenja koja su predviđena Dejtonskim mirovnim sporazumom. Ne govorimo sada samo o Republici Srpskoj. Postoje odluke koje nisu provedene i u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ja govorim ovdje o Republici Srpskoj. Znači, najveći broj odluka Ustavnog suda nije proveo, u stvari nije provela parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine, savjet ministara, koliko se ja sjećam. Ali periferno je to za ovu priču. Ono što je bitno, to je da, vidite, vi teoretski možete da kažete odluke Ustavnog suda su obavezujuće uvijek suda. A šta ako se Ustavni sud kaže ne važi ustavni Dejtonski mirovni sporazum? Je li to, je li bi i to da trebalo da provodimo? Znači, ili da kažem, ne postoji Republika Srpska, na primjer, ili ne postoji Bosna i Hercegovina. Znači, Ustavni sud se može kretati samo u granicama svojih ovlaštenja i on nije bezgranična moć. Njemu moć Ustavnom sudu daju oni koji ga biraju, a bi izborom suvereniteta, izborom svojih sudija je dala mu legitimiteta. Onda kada on nema tog legitimiteta, onda kada on nije konstituisan u skladu sa Ustavom, a nije trenutno konstituisan u skladu sa Ustavom, on nema nikakvu poveznicu u ovom trenutku sa Republikom Srpskom, znači on ne može donositi odluke koje se odnose na Republiku Srpsku, jer jednostavno, Republika Srpska mu nije dala legitimitet, ne postoji nikakva veza između Republike Srpske i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. On u ovom trenutku je objektivno Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine i to u krnjem sastavu. Kada možemo očekivati da to pitanje bude riješeno sa vašom tačkom? Republika Srpska želi da poštuje Dejtonski mirovni sporazum Ustava Bosne i Hercegovine i spremna je da imenuje sudije u Ustavni sud Bosne i Hercegovine, onda kada se riješi pitanje izbora stranih sudija. Znači, mi smo to vrlo jasno naglasili. Znači, onog trenutka kada riješimo pitanje izbora stranih sudija, kada u tom sudu budu sjedili isključivo domaći državljani. I zašto je to bitno? Zato što domaći državljani moraju biti sudije Ustavnog suda, jer oni moraju da trpe posljedice odluka koje donose u društvu u kojem žive. Mislim, imate troje sudija koje, pazite, oni su donijeli u tom nekom krvnom sastavu nekakve odluke online jer nisu mogli avionom da dođu u Bosnu i Hercegovinu. E, toliko su oni vezani za Bosnu i Hercegovinu. Znači, oni nisu čak mogli da dođu u Bosnu i Hercegovinu zbog loše avionske veze, a donose odluke koje bi kao trebalo da se primjenjuju i da se poštuju u Bosni i Hercegovini, da poštuju građani, a to nisu oni. Ti ljudi, ta trojica stranaca, to troje stranaca, nisu podvrgnuti sistemu o kojem odlučuju. To ne postoji nigdje u svijetu. Čak i Evropskom sudu ljudska prava, znate. Kad tamo sede sudije, znate. Iz svih zemalja koje su članice Savjeta Evrope. Znate, sve te sudije odlučuju o različitim problemima, različitim zemljama, ali istovremeno te se odluke odnose na sve. Sve te sudije su podvrgnute tom sistemu Evropskog suda za ljudska prava. I tako je to u svakom sudu. Svaki sudija Ustavnog suda mora biti podvrgnut sistemu o kojem on kao sudija odlučuje. Znači, to što on odlučuje mora se odnositi na njega. U ovom slučaju to nije slučaj, zbog toga Republika Srpska želi da te strane sudije eliminiše, da Bosna i Hercegovina uspostavi svoj puni suverenitet i u tom slučaju neće biti problema nikog sa izborom sudija u taj sud i sud će imati legitimitet onako kao to je predvidio Dejtonski mirovni sporazum, Ustav Bosne i Hercegovine i on je čak i predvidio to da se nakon 5 godina od potpisivanja Dejtonskog sporazuma donese zakon koji bi se promijenio način izbora tih sudija, znači dao im je privremeni karakter. Naravno, zbog intencija u političkom Sarajevu da se vječno zadrže te strane sudije, one nikada nisu otišle, ali došlo je vrijeme da se to pitanje riješi i ovo je način da se to pitanje riješi. Ali sve ukazuje na to da je ta sudska vlast jedna od najslabijih karika u političkom sistemu Bosne i Hercegovine. Produžen je pritvor bivšem predsjedniku suda Bosne i Hercegovine i bivšem direktoru OBE. Tokom tih ročišta u tim predmetima slušamo o brojnim aferama. Pratite li vi i kakav ishod očekujete? Ja naravno pratim sve, samo što moram vas ispraviti. Znači, Ustavni sud, bilo koji Ustavni sud, pa i Ustavni sud Bosne i Hercegovine, nije pravosuđe. On nema veze s pravosuđem. Pa sve je povezano, sve je to jedan sistem koji bi trebao da funkcioniše. To nije isti sistem. Ustavni sud je ustavno-politički sud. On je to po svojoj definiciji, zašto sam ja to tako rekao. Znači, on se bavi ustavno-političkim pitanjima. Znači, pravosuđe Bosne i Hercegovine je nešto sasvim drugo. A kako komentarišete, evo, stanje u pravosuđu, ako imamo u vidu i ove... Ne bih komentarisao te pojedinačne predmete. Ali sve to nekako utiče na opštu sliku. Pa pravosuđe Bosne i Hercegovine onako kako je i Bosna i Hercegovina. Niti je puno bolje, niti je puno gore. Mislim da je to, ono je slika društva u kojem funkcioniše. Prema tome, mislim da kako god vidite da je stanje u svakom drugom sektoru u Bosni i Hercegovini, tako vam je stanje i u pravosuđu. Ne treba zato očekivati da će pravosuđe biti ni puno više, ni puno lošije, ni puno bolje. Jednostavno, društvo, država je zakon, u njemu postoji zakon spojenih posuda. Iduće sedmice dolazi nam Ursula von der Leyen, također najavljen je i premijer Hrvatske. Šta očekujete od tih posjeta Bosni i Hercegovini? Da li... Kako vi gledate na to? Prije svega očekujem da Evropska unija generalno, znači da konkretizaciju evropskog puta Bosne i Hercegovine, da postavi nekakve izvjesne rokove kada ćemo početi te pregovore. Pa imamo rok do proljeća. Nije to baš tako izvjesno. Oni su nama dali rokove, ali nisu postavili rok kada mi počinjemo stvarne pregovore. Znate, ja mislim da... Šta smo mi uradili? Vi imate sa situaciju, gledajte ovo. Kada Evropska unija hoće nekog da primi u svoje članstvo, ona to učini jako brzo. Imate situaciju sa Bugarskom i Rumunijom, na primjer. Nisu i postavljene nikakve uslove. Znate kako, u trenutku kad su Bugarska i Rumunija primljene u Evropsku uniju, ništa se od njih nije tražilo. A da li mi te reforme treba da provedemo zbog sebe ili zbog članstva u Evropskoj uniji? Bile su u puno slabijem stanju nego što je to Bosna i Hercegovina danas. Znači, ali je to bio geopolitički cilj Evropske unije da te zemlje uđu, jer su one naslonjene tamo na istok, da one uđu u Evropsku uniju. Onda su one ušle bez ikakvih uslovljavanja, peripetija i tako dalje. Za Bosnu i Hercegovinu, koja je taj trbuh Evrope i nekakva spona sa Bliskim istokom, čitav taj Balkan, zapadni Balkan, sad postavljaju neki uslovi koji su poprilično teško ostvarili, znate. Sada kada biste vi zemljama koje sve članice Evropske unije postavili te uslove koje se postavljaju Bosni i Hercegovini da postane članica Evropske unije, većina je ne bila članova Evropske unije. Znači, oni postavljaju Bosni i Hercegovini uslove kakve nemaju u zemljama koje su već članice Evropske unije. Tako da je to poprilično apsurdno, to je jedno igranje. Ali ja opet se vratim na svoje pitanje, da li mi te reforme provodimo zbog sebe ili zbog članstva u Evropskoj uniji? Je li nam bitno suština ili forma? Svako društvo ima potrebu da napreduje, da pravi progrese, da se opredelje. Problem u Bosni i Hercegovini je što ne postoji jedinstven plan. Ne može biti plan samo Evropska unija. Upravo u tom kontekstu bitni su ovi politički dogovori da bi se različiti politički faktori koji čine vlast dogovorili o strategijama šta je to što radimo, šta je to što hoćemo i šta je to što hoćemo da napređujemo, a što je zajedničko. I tek tada, kada se to odredi, a ne samo kao floskula, tada se to može ići putem realizacije toga. I naravno da svako društvo ima potrebu da se, kako se to kaže na engleskom, da radi nekakav update, stalno neko i upgrade. Da stalno nešto nadograđuje i da stalno nešto rasti, jer društva nisu statična kategorija. To je jedna dinamika življenja koja mora da prati život, mora da prati nove tehnologije, mora da prati sve što se dešava u svijetu, mora da prati geopolitiku. Međutim, sve reforme koje radimo, koje dogovorimo da radimo, mi ih prvenstveno moramo raditi radi vlastite dobrobiti. Znači, a u ovom slučaju neke reforme koje nameće Evropska unija su u principu nametnute reforme za koje ja nisam siguran da pomažu Evropskoj uniji. Znači, kažem vam, sada u ovom trenutku standardi koji se postavljaju pred Bosnu i Hercegovinu, konkretno u ovom slučaju, su takvi da ih 70% zemalja sada u Evropskoj uniji, kada bi izvršili test, ne mogu da proći. Kažete, ne treba nam strani staratelj, trebamo domaćim snagama da rješavamo naše probleme. Zašto se u Republici Srpskoj onda toliko insistira na tome da pitanje imovine ne može biti riješeno u najvišem zakonodavnom tijelu Bosne i Hercegovine? Prvo jednostavno je odgovor. To je pitanje riješeno. Dejtonski sporazum. Ne možemo rješavati ono što je već riješeno. Znate, to pitanje je riješeno. Pa zašto toliko pričamo o tome mjesecima ako je rješeno? Pazite, to pitanje imovine kao rješavanje imovine na nivou Bosne i Hercegovine je isfabrikovano. Na koji način? Ono je nametnuto kao nekakvo pitanje. To pitanje ne postoji. To pitanje je riješio Dejtonski sporazum. Pa kako smo došli do Bosne i Hercegovine? Tako što smo rekli da postoji Republika Srpska, Federacija Bosne i Hercegovine. Tako što smo rekli ova teritorija pripada Republike Srpskoj, ova teritorija pripada Federaciji. Znači, postoje nekakve zajedničke institucije koje čine i Federacije Republike Srpske. Znači, sve su stvari koje su već izdefinisane. I sada vi hoćete ono što je već izdefinisano Dejtonski sporazum, da nešto redefinišete. I da kažete kao, niste se mi to dogovorili. Pa, mislim, to je prebara. Mislim, mi nismo ovdje veslo stisali. To je prebara i tu prebaru nećemo dopustiti. Imovina Republike Srpske je ono što čini njeno postojanje. Bez imovine Republika Srpska ne postoji. Prema tome, ukoliko nema imovine, nema ni Republika Srpska. Republika Srpska to neće dozvoliti. I onda smo, ne znam zašto o tom razgovaramo. Mi razgovaramo o pitanju koje je već riješeno. Pa imate visokog predstavnika nekadašnjeg Ashdowna koji je donio zakon o prestanku, o zabrani raspolaganja državne imovine Republike Srpske. Znači, on je već neki raniji visoki predstavnik definisao imovinu Republike Srpske i rekao da je to državna imovina. Ne razumijete? Državna imovina Republike Srpske. Ja ne znam sada o čemu mi sad razgovaramo. Imate, znači, ovaj sada nek što hoće da preobrati te ranije odluke tog ranijeg visokog predstavnika. Ono što je sasvim sigurno obilježilo prošlu godinu je sudski postupak protiv predsjednika Republike Srpske i direktora službenog glasnika Republike Srpske pred Sudom Bosne i Hercegovine i tu se također dotičemo imovine. Kakav ishod vi očekujete i može li imati reperkusije na Republiku Srpsku? Ja apsolutno očekujem oslobađajuću presudu jer se radi o apsolutno političkoj optužnici koja uopšte nema nikakve veze sa krivičnim pravom, ni sa krivičnim procesnim pravom, ne neke veze sa materijalnim zakonskim odredbama. Znači, vi ste optužili predsjednika Republike Srpske, pazite, zato što provodi Ustav Republike Srpske, koji je u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine, koji je u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom i to je proglasila i Venecijanska komisija, to je proglasio Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Znači, taj koji je važio, koji je bio legitiman. Znači, imate Ustav Republike Srpske, znači koji je potpuno ok. Imate predsjednika koji postupa po tom ustavu i isključivo radi po tom ustavu i provodi radnje koje su predviđene tim ustavom i vi onda napišete optužnicu u kojoj kažete, bukvalno kažete ovako, vi ste krivi zato što ste provodili Ustav Republike Srpske. Mislim, ko je ovdje lud? To se ne može desiti nigdje u svijetu, vidite. Vi ste krivi, vi biste trebali da budete krivi i optuženi ste zato što ste provodili svoju ustavnu obavezu. Pa da je nije provodio, predsjednik Republike Srpske, da nije provodio svoju ustavnu obavezu iz Ustava Republike Srpske koji nas nalazi, tek tada bi postojao uslov za njegovo krivično gonjenje. Ali ipak imamo i te nametnute zakone prema kojim se sudi predsjedniku Republike Srpske i direktoru službenog glasnika. Predsjednik Republike Srpske ima jednu obavezu koja je ključna, jedno nekoliko ključnih obaveza. Jedna od njih je proglašavanje zakona. Narodna skupština Republike Srpske donijela je zakon. Narodna skupština Republike Srpske, kao najveće zakonodavno tijelo Republike Srpske, također je donijela odluku da se ne priznaje legitimitet i odluke nepostojećeg visokog predstavnika, nezakonitog i tako dalje, Šmita, građanina Šmita. Predsjednik Republike Srpske je dužan da poštuje odluke Narodne skupštine Republike Srpske. I bio je dužan da proglasi zakon koji je donijela Narodna skupština Republike Srpske. I gledajte sada, šta ovdje se hoće? Ovdje hoće da se postavi klin između Narodne skupštine Republike Srpske i predsjednika Republike Srpske. I neko valjda želi da ustvrdi da predsjednik Republike Srpske treba da više poštuje nekakvog zakona, nekog stranca, koji dođe ovdje od Narodne skupštine Republike Srpske. On ima obvezu po Ustavu da poštuje odluke Narodne skupštine Republike Srpske. Ima obvezu po Ustavu, eksplicitno navedenu, da proglašava zakone koje Narodna skupština Republike Srpske usvoji. I sada kad je to uradio, sad je on kao optužen. Pa to je strašno. Vidite, vi ovo kad biste ispričali na bilo kojem pravnom fakultetu u svijetu, svim vam rekli, to vam je tiranija. Pa poprilično konfuzna situacija, zato se vraćamo na početak razgovora da je ipak nekako bolje. Složit ćete se da domaće snage dođu do rješenja, niko da ih... To je jedino moguće. To je jedino moguće. Da li u tom smislu... Sve ostalo, vidite, sasvim sigurno i izvjesno. Znači, sve ostalo vodi u probleme koje u konačnici mogu da rezultiraju rezolucijom Bosne i Hercegovine. Da li vjerujete da će biti moguće da se dogovore ipak politički lideri do februara, čini mi se juče je postavljen kao rok, da se usaglase barem te tehničke izmjene? Čuli ste juče izjave nakon sastanka da su se oni dogovorili i sada je u februaru vrijeme realizacije tih dogovora. Znači, dogovor je postignut. Ali šta, ne znamo šta je dogovoreno. Pa to što vi ne znate šta dogovoreno, što javnost ne zna, saznaće, znači, u februaru mjesecu kada se ti dogovori politički, znači, počnu realizovati kroz materijalne akte koje se provode kroz organe koji su predviđeni ustavom, a to je Savjet ministara i Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine. Znači, politički dogovor kao osnova, pa ste vi možete da imate organe, ali ako nemate političkog dogovora, vi nemate odluka. Jer organe čine političari, ne čine ih neki tamo bezazni ljudi, neki ljudi koji su ne bezan s politikom, nego političari. I ako se političari nešto dogovore, naprave politički dogovor, onda taj dogovor ide u svoju realizaciju kroz organe koje su konstituisane na nivou Bosne i Hercegovine, u ovom slučaju Savjet ministara i Parlamentarnu skupštinu, i vrijeme realizacije tog dogovora koji je postignut je februar mjesec, kako je već rečeno. Nadamo se da će tako i biti, gospodine Tegeltija. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala i vama za pažnju. Gost u Banjalučkom studiju bio je Milan Tegeltija, savjetnik predsjednika Republike Srpske. Toliko iz Banja Luke.